Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Mi ovdje danas smo se u Mostaru okupili kako bismo poslali poruke mira, tolerancije i uvažavanja. I želimo danas kao mladi ljudi i studenti odgovoriti svima onima koji ovih dana govore kako će biti rata, da uzmu puške u ruke, a mi kao mladi ljudi danas poručujemo, dakle, neće biti rata, mlade ljude ne zanima rat i molimo sve političke aktere da budu ozbiljni, da se ponašaju odgovorno i da sudjeluju u stvaranju jednog racionalnog dijaloga u kojem ćemo uvažavati jedne druge bez obzira na razlike koje možemo imati. S tim u vezi, dakle, krši se međunarodno pravo Ukrajini i ono što je donijelo zapravo i osiguralo mir u Bosni i Hercegovini, to je Dejtonski sporazum i mi želimo pozvati sve aktere da sudjeluju u doprinosu i poboljšanju odnosa prema vladavini prava u Bosni i Hercegovini, dakle da poštujemo sve odluke, da čuvamo preduvjete mira koji su osigurali mir u Bosni i Hercegovini, to je Dejtonski mirovni sporazum, kako više nikada ne bismo svjedočili onim scenama koji su ovdje bili 90. godina i onim užasnim razornim scenama kojima svjedočimo ovih dana u Ukrajini. Tako da svima želimo još jednom poslati poruku, pogotovo političkim akterima, da se ozbilje, da odbace ratno-puškačku retoriku. Nitko ovdje nije zainteresiran za rat, a ponajmanje mladi ljudi, i zbog toga pozivamo sve političke subjekte zapravo da se fokusiraju na ono što je važno, a to je, dakle, kako poboljšati život svih ljudi u Bosni i Hercegovini, kako poboljšati vladavinu prava i zbog toga danas još jedno snažno osuđivanje ratno-puškačke retorike i pozivamo sve da se vrate u okvire normalnog racionalnog dijela. Pošaljamo jednu poruku iz grada Mostara da je potrebno što prije sjeti sa zelenim stolom i dogovarati ono što se sad dešava. Vidjeli ste ovdje, srca se čovjek ustegne kad vide ovo malo djecu i žene koje su pobjegle od rata, tako da apsolutno podrška s moje strane i evo sve ćemo učiniti u grad Mostar da tim ljudima koji su sad u potrebi pomognemo na svaki mogući način dok su nažalost evo tu i da pošaljemo naravno da sad ćemo jednu poruku mira, apsolutnosti rata, da to treba sve skupa zaustaviti i sjest za zelenim stolom. Ljudi su tu.